Koje su karakteristike zapravo te osobnosti koja izražava se djelima? Pismo nam ovdje kaže u 4. stihu, ljubav je strpljiva, ljubav je dobrostiva, ljubav ne zavidi, ne hvasta se, ne oholi. Haleluja. Pogledat ćemo zapravo ove 4 stvari o kojima pismo govori. Prije svega, pismo kaže, ljubav je strpljiva. Što znači ova riječ strpljiva? Strpljivost zapravo jeste suprotnost brzopletosti, guranju ili forsiranju. Ona osoba koja ima ljubav Božju u svome životu zapravo ima strpljivost u svome životu. A to znači da uzme vrijeme za pojedine stvari da se dogode. Ili možemo reći daje vrijeme za pojedine stvari da se dogode. I ne gura i ne forsira da se mora dogoditi zapravo sada. Haleluja. To zapravo jeste jako, jako važno da razumijemo. Mi imamo situaciju gdje dečki i cure zapravo, znate, dečki dođu curama i kažu, volim te, znaš, ali ja vidim da ti mene ne voliš, jer da me voliš ti bi spavala sa mnom. Što je u pitanju? Je li u pitanju ljubav? Definitivno nije. Što je u pitanju? Požuda. Međutim, osoba sebi zapravo to interpretira kao ljubav. Onaj koji doista voli, on jeste strpljiv. Ne gura, ne forsira zapravo stvari. Muževi zapravo koji dođu svojim ženama i naređuju im i guraju zapravo i forsiraju, moraš to uraditi, moraš to uraditi, moraš to uraditi. Moraš se promijeniti odmah. Bože, daj mi strpljivost odmah. Haleluja. To zapravo nije ljubav. Ta osoba ne djeluje iz ljubavi. Ta osoba više djeluje iz tjelesnosti. Jer pismo nam kaže, ljubav je strpljiva. Haleluja. Što zapravo možemo, što možemo zaključiti u odnosu na način kako Bog postupa prema nama? Znate koliko nam vremena zapravo Bog daje? I još uvijek jeste strpljiv s nama. E, mi vidimo neke stvari i slabosti u svome životu, međutim, da je Bog onakav kakvi smo mi ponekada, jednostavno nas ne bi bilo više. Haleluja. Međutim, pismo kaže, ljubav je strpljiva. Muž koji voli svoju ženu zapravo, jeste strpljiv sa njom. Roditelji koji vole svoje dijete, jesu strpljivi sa svojom djecom. Kad doista imamo ljubav, onda strpljenje je također značajka koju ćete naći u našim životima. Haleluja. Ljubav, kažem, nije guranje, ljubav nije forsiranje, ljubav nije brzopletost. Sljedeća stvar koju nam pismo kaže, ljubav je dobrostiva. Ova riječ u engleskom prijevodu, jedan prijevod kaže, ljubav je kind, ljubazna zapravo. Međutim, riječ je u riječniku 55.41, ako sam ja dobro prepisao, krestologija. A znači zapravo biti od koristi, potpomagati. I suprotnost je odmagati, odnosno štetiti. Onaj koji jeste dobrostiv, kaže nam riječnik, čini djela koja pomažu, govore riječi koje pomažu. Koliko puta mi razgovaramo sa osobom koju volimo i ne govorimo riječi koje pomažu, nego govorimo riječi koje štete ili odmažu. I ako nas neko pita, pa dobro, jel ti voliš tu osobu, mi ćemo reći, sigurno je volim. Međutim, onaj koji voli postupa dobrostivo, odnosno između ostaloga čini djela koja pomažu, govori riječi koje pomažu. Znate, to je ono što jeste zapravo i što proizlazi iz ljubavi. Puno puta naš stav, naše riječi ili naša djela nisu od koristi, ne pomažu. Ako se takve stvari događaju u tvome životu, moraš razumjeti da zapravo ne djeluješ iz ljubavi. Mada u svojoj glavi zapravo ti misliš što je ljubav. Znate, kako ponekada roditelji
Recimo, primjer se majka, sestra se, nemojte se uvrediti. Majka zapravo toliko voli svoje dijete da jednostavno ona njega voli, ali ona ne primjećuje da je to posesivna, kontrolirajuća, manipulirajuća ljubav. E umjesto da zapravo pomogne svome djetetu, ona pravi probleme. Zašto? Zbog toga što jeste posesivna. Da ti to kažeš njoj, ona bi rekla što je tebi, ti nisi u pravu. Ponekada ne mora biti u pitanju ta posesivna ljubav zapravo. Jednostavno u našim životima mi djelujemo na način koji šteti i koji ne koristi. E ako takvo djelo zapravo ili takve riječi izlaze na naša usta, ako doista imamo ljubav, ako nam takve misli dolaze, mi ćemo zaustaviti te misli, mi nećemo učiniti tu stvar, mi ćemo kazati ok, sačekat ću, jer ako to kažem sada, ako to učinim sada, to svejedno neće pomoći. A ako neće pomoći, onda će sigurno odmoći. Zbog toga ću sačekati pravi moment kada da kažem ono što trebam reći. Znate, kad ljubav Božja jeste u našim srcima, to je način kako ćemo mi djelovati. A ne zapravo, kao što neki kažu, što na umu, to na drumu.